Aktualno, prijepodne uz Radio Lidl. Danas sati 18 minuta, mi se ponovno javljamo iz studija Radio Postaje Livno. U nastavku našeg programa najavljujemo radionicu ili konferenciju, kako vam draže, o zaštiti Livenskog polja, koja će se održati u ponedjeljak u Livnu u PTC-u forum od 9 sati. Mi već kroz naše informativne emisije, naše vijesti najavljujemo već par dana tu konferenciju, a zadovoljstvo mi je u našem studiju pozdraviti naše česte goste. To je Marin Mamuza iz Continental Adventura. Marine, dobro nam došao. Dobar dan tebi i svim slušateljima. Tu je i naš Ante Perković iz Stur.ba Canoe and Bird Watching. Ante, evo, prije nekih mjesec dana otprilike smo se družili ovdje, najavljivali smo onu izložbu, sad opet si sa nama. Dobar dan Ante, dobro dan došao. Dobar dan Matija, tebi i svim slušateljima. Konferencija zaštiti Livenskog polja, kako je uopće došlo do ideje, jesmo mi blizu te zaštite Livenskog polja, što to Marine znači uopće? Pa evo, sam smisao konferencije je prije svega upoznati naše građane, isto tako građane susjednih općina na koje se naslanja Livensko polje, mislim na općinu Grahovo i općinu Tomislavgrad, o važnosti značaja zaštite. Nažalost, u našim krajevima zaštita ima, ajmo reći, neku negativnu konotaciju, tako da mislimo da je potrebno obrazložiti zašto, jer kod nas ljudi misle ako se nešto zaštiti, to se više ne može obrađivati, ne mogu se vršiti razne gospodarske aktivnosti, stočarske ili iz bilo kojeg drugog aspekta gospodarstva na tom području. Cilj same radionice je približiti ljudima što zaštita u stvari donosi. I evo, drago mi je da ćemo na radionici imati primjere dobre prakse. Na primjer, evo, iz Nacionalnog parka Una će nam govoriti što je zaštita rijeke Une donijela gradu Bihaću, kako je to utjecalo na razvoj samog grada, na nove otvaranje novih smještajnih kapaciteta, hotela i slično. Na taj isti način i sa iznošenjem argumentiranih stvari zbog kojih je potrebno zaštititi svakako Livanjsko polje, evo, želimo se približiti svim našim sugrađanima i sugrađanima susjednih općina. Nažalost, imamo ograničen broj gostiju na radionicu zbog još uvijek COVID mjera koje su na snazi, ali evo, ja pozivam sviju da prate prijenos same radionice na stranici Continental Adventure, gdje će moći pratiti samu konferenciju, ali isto tako moći sudjelovati u raspravi, tako da će moći postaviti pitanja za neku temu koja ih zanima. Isto tako bitno je naglasiti da će na radionici biti prisutan i tim koji je pisao samu zaštitu, odnosno prijedlog zakona o zaštiti Livanjskog polja, tako da ćemo iz prve ruke moći vidjeti što sve će se zaštititi, na kojem nivou i kroz koje nivoje zaštite, odnosno vidjet ćemo da samom zaštitom mi ništa nećemo izgubiti, nego ćemo kroz zaštitu stvoriti preduvjete za razvoj posebno turizma, ali isto tako i poljoprivredi. Jer zaštitom određenog područja, posebno kroz fondove Europske unije, otvaraju se putevi za razne poticaje, za financiranje raznih projekata, jer svi benefiti su
puno bolji u zaštićenom području nego na nekom mjestu koja je tek tamo neka livada. Isto tako valja napomenuti da Livanjsko polje u ovom prijedlogu zakona biti će zaštićeno kao zaštićeni pejzaž. To je jedan od najnižih kriterija zaštite, a dalje samim statutom i planom upravljanja tog zaštićenog područja definirat će se zone zaštite i kako će se upravljati polje. Zaštićeni pejzaž, što to znači, koji su benefiti po samo polje, što se onda tu više ne smije recimo i što više onako neće prolaziti od dosadašnjih nekih stvari koje su, ne mislim tu na poljoprivredu i to, nego jednostavno odlaganje smeća više nikako ne dolazi onda u obzir ili tako nešto, jel? Pa... Mislim, koje nikad ne bi trebalo, jel? Ali mislim, što će se možda strožije kažnjavati? Pa evo, samo naše legalno odlaganje smeća, znači evo kad mi sad završimo, bacimo tu smeće u neku našu kantu, naše komunalne službe voze to smeće u Livanjsko polje. Znači na jednu deponiju koja je sve samo nelegalna i na taj način evo desi se da od strane institucija da se uništava Livanjsko polje, dok s druge strane imamo suvremenu deponiju pripremljenu i za odvajanje otpada i za reciklažu, koja još uvijek nije u pogonu i sve skupa, evo, nadam se i da će ta politička previranja, napucavanja, kako god natezanja, da će im se stati u kraj i da će ljudi stvarno vidjeti da taj ekocid koji se čini u Livanjskom polju odlaganje smeća, treba prestati, posebno zbog toga što je Livanjsko polje krško polje, što znači da ima veliku propusnost vode. Isto tako sva voda iz Livanjskog polja vam završava u toku rijeke Cetine. Tako da ako mi ovdje unečistimo vodu, to će se odraziti dole na Dalmatinsku krajinu. Isto tako ako na Kupresu oni onečiste nama, svoje da. Polje, to će se desiti nama i tim podzemnim tokovima vode, sve je u stvari povezano. Tako da mislim da svi skupa trebamo voditi računa o dobrobiti jedni drugih, a vjerujem da će isto uskoro i ta deponija prestati sa svojim radom i da će se ići u neku njezinu sanaciju, jer taj dio u kojem se sama deponija nalazi je prelijepo izgleda i jednostavno to smeće tu nikako ne pripada. Evo ja apeliram i ovom prilikom na sve vijećnike, na sve ljude do kojih stoji ta odluka da se što prije ta deponija sanira, jer uništit ćemo svoje stanište jednostavno. Livanjsko polje nije stanište samo prelijepih i endemičnih vrsta biljaka i životinja, to je isto tako i naše stanište. I kako mi vodimo brigu o svom staništu, tako će nam i biti. Tako je, naravno. Ante, mi smo pričali ovdje prije nekog vremena nedavno o posebnostima Livanjskog polja, pa smo tad se dotakli zaista onako fantastičnih stvari. Iz tvog kuta ova konferencija i ovo, koji su motivi, evo reci nam malo iz tvog kuta o tom takvom našem biseru kojeg puno više vidjeli smo drugi cijene nego mi Livanjskom polju. Pa točno to, evo Marin je stvarno dosta dobar uvod napravio za ovu konferenciju, odnosno radionicu, tako da nemam se sada što nadovezati na to. Pa evo, Livanjsko polje, kao što smo pričali prije, evo i sada, znači, evo, krenut ću od onoga čime se ja bavim, a to su ptice, odnosno promatranje ptica. Bogatstvo ornitofaune u Livanjskom polju je zaista velika, znači, koliko smo rekli, 77% svih vrsta ptica koji su zabilježene u BiH su zabilježene i u Livanjskom polju. Zadnjih 10 godina 255 vrsta ptica smo mi zabilježili, vidjeli naše društvo i evo ja konkretno isto. Tako da evo, što se tiče broja ptica, to je vrh. Što se tiče ostalih nekih vrsta, jeli, tu imamo 20 vrsta riba, od čega je 5 endemičnih vrsta riba. To je jedan podatak koji su kolege radili iz WWF-a na popisivanju riba i pronašli su svih 5 vrsta, su pronašli u donjem dijelu polja, negdje prema Rujanima. I jedan podatak, kažu oni, u cijeloj Njemačkoj nemate 5 endemskih vrsta ptica.
kod nas pronašli, vrsta riba, kod nas su pronašli u, u Livenskom polju, praktički u jednoj lokvi. Mislim da dalje, da sada ne nabrajam dalje, 858 vrsta biljaka i ne znam, vilnih konjica, leptira, gmazova, vodozemaca, stvarno, stvarno jedna velika bioraznolikost u Livenskom polju i, i tek kad dođu nam gosti pa odvedemo ih u polje, pa onda kad vidite njihove, njihov doživljaj, kako oni to dožive, onda tek vidimo gdje živimo. Mislim da mi nismo još toga svjesni, da trebamo malo češće posjećivati to polje, da postanemo svjesni što imamo. Mene je bilo zapravo fascinantno kad smo bili na izložbi fotografija u organizaciji Ornitološkog društva Naše ptice, koliko su ljudi koji su tu, evo, iz drugih gradova, iz Ornitološkog društva, bračni par Topić, koliko su oni zapravo, onako, s kojim žarom pričaju o tom Livenskom polju, da, da, onako, da sam se zapravo zapitao, pa je li moguće da, da ja kao Livnjak nemam pojma uopće tako o tom Livenskom polju, i onda sad kad vidim da vi morate tu sad i politici i sa svima objašnjavati nešto što bi možda trebalo biti nama svima pod, pod normalno. Ali je li ipak se kreće? Ipak, evo, danas smo bliže tome da, da više cijenimo to polje nego što smo bili jučer. Pa tako je, ovaj, mi zapravo to svi uočavamo, evo, i, i znamo da se u Livnu, evo, razvija i, i turizam počeo se malo bolje razvijati. Evo, Marin što je spomenuo, čućemo i od, od direktora, jel, Nacionalnog parka Una, čućemo što, što je njima to donijela zaštita. Naravno da može donijeti samo dobrog. Mi smo bili, ovaj, imali smo jedno studijsko putovanje što na Cerkinško jezero. To je zapravo ono što smo mi vidjeli, Livensko polje u malom. Cijelo jedno mjesto živi zapravo od tog zaštićenog dijela. Znači, bavi se turizmom, onda imaju razno razne poticaje. Doduše, to je Slovenija, pa je malo uređenije, jel? Ali imaju razno razne poticaje za koševinu, za skupljanje, znači da se, da se ne pali stara trava, što je kod nas suludo. Kod nas je, ovaj, imate, čućete u svakom kućanstvu, treba staru travu zapaliti da se travnjak obnovi. Ne, to je samo uništavanje zapravo te livade, odnosno tog pašnjaka. To izgleda lijepo kad se to zapali pa krene ona neka trava zelena, to izgleda lijepo onako na oči dva dana. A vi ste zapravo uništili toliko toga kad s tim požarom. A znamo da je kod nas i to je jedan od problema. Da, da. Evo, Marin, možeš si doći zaista iz prve ruke. Evo, to. Ja sam jučer išao dole do Rujana i evo tamo ispod Čajića Lakte, tamo gdje su Čajićki ponor, tamo je se neko zapalio ovaj, šumu i travu. Jednostavno, ne znam, mislim da je i vrijeme da institucije počnu raditi svoj posao. Evo, mi smo imali jedan sastanak na temu požara, koji su po meni jako veliki problem, jer mislim da nije dopustivo da nekoliko piromana, terorista, ja bi čak nazvao biološkim teroristima, da nama zagorčava život, da ne možeš ljeti, nekad ne vidimo sunce po par dana kad se digne oblak. Otkud njima pravo da, da oni to radi nama, da to radi polju? Iz nekog primitivnog opravdanja kao da to oni od uvijek čini. Tako da, problem je isto tako, evo, ja ću reći isto tako u tužiteljstvu. Policija uvijek iziđe na teren. Evo, ja bih se i zahvalio i ministarstvu i svim policajcima koji uvijek na dojavu požara dođu na teren, legitimiraju osobu koja je počinila kazneno djelo, to predaju tužiteljstvu i nijedan, mislim da tužiteljstvo nije pokrenulo nijedan ili jako mali broj postupaka. Mislim, čak ni 2% od ukupno prijavljenih. Tako da, ali evo, našli smo jedno bolje rješenje po meni, koje će biti, evo, to smo dogovorili sa gradom, da u stvari poljoprivredni inspektor preko policijskog zapisnika ili preko dojave građana o podmetnutom požaru može napisati prekršajni nalog. Znači da to ne ide preko kaznenog postupka, koji je puno kompliciraniji, nego da ide preko prekršajnog postupka koji ima dosta blaže sankcije, znači kazne nisu velike kao kod kaznenog, ali su isto to kasne, ono, do par tisuća maraka. Pa ćeš put razmisliti, hoćeš. Tako je, ali isto tako što je najbitnije, izbjegne se to nesretno tužiteljstvo koje
po meni nikako nije efikasno, barem na ovom polju, o drugima poljima se dalo raspravljati isto tako, da izbjegnemo tu birokraciju i da idemo, znači ljudi će imati opciju da plate tu globu koju su dobili ili da automatski pokreće se sudski postupak. Tako da mislim da ćemo na taj način pa ja vjerujem sačuvati dosta mikroorganizama koji se uništavaju svakim paljenjem polja, nećemo otjerati sve naše ptice, na kraju kraja nećemo otjerati i ljude koji nam, turisti koji nam dođu u Livno. Mi se tu hvalimo da smo drugi najsunčaniji grad u regiji po broju sunčanih sati i onda dođete kad je sunčano vrijeme, sve se divi na sve strane. To je bilo ovo ljeto posebno nekoliko dana zaredom. Pa to je užasno, izgledamo kao Ukrajina, kao da je ratno stanje. Ja to kao stanovnik ovoga grada i osoba koja se kreće u prirodi sve skupa ne želim da prihvatim i evo ja pozivam sviju da se protiv toga svi skupa borimo i da jednostavno tim ljudima koji nas ima, vjerujem, zagorčavaju život, da im stanemo u kraj sa tim kaznama, jer pokazalo se da evo i naši kad isele u Njemačku tamo ne bacaju smeće, ne pali polje tamo. Znači znaju. Znaju da se ne smije i da to nije dobro, a ovdje što sustav kontrole i kazni ne funkcionira, znači dozvoljeno je, ovdje se može, možemo eto pokrenuti onda i turističku atrakciju, kao ne smijete paliti u svojoj zemlji, dođite kod nas i palite požar. Kao sad dođe, uvozimo piromane izvana, Nevjerovatno, da moramo to i dalje pričati o tome, ali tako je zaista stanje. Marine, sudionici same radionice, tko su, što ćemo sve moći čuti? Evo, rekao si nešto, ali za koga si nam sve doveo i tko će sve sudjelovati? Pa evo, mislim da smo nas dvojica isto tako jedni od bitnih sudionika radionice, jer bitno nam je objasniti tu simbiozu zaštićenog područja i turističkih aktivnosti. Naprimjer, usvajanjem ovoga zakona, znači nama bi se, pogotovo Anti, puno bolji bi bili uvjeti naprimjer za bird watching, znači na nekim mjestima bi bio zabranjen lov, što bi bilo super za promatranje ptica, jednostavno ptice ne bi bile toliko uplašene i preplašene od raznih, prije svega krivolovaca, pa tek onda lovaca. Da se nadovežem na temu, znači dođete na Lipsko jezero gdje je puno ptica na malom mjestu, ne možete prići blizu jer su plašive, jer se stalno puca na njih i tako. Da se nadovežem još, znači Livensko polje je proglašeno ramsarskim područjem, područje od važnih močvarnih staništa. U Hrvatskoj imate, znači to je Vransko jezero koji je park prirode, to je Kopački rit koji je park prirode, Livensko polje koji je park prirode, Crna Mlaka koja je i donji tok Neretve koji su ptičji rezervati. Znači svako od tih ramsarskih područja ima neku vrstu zaštite. Samo kod nas ništa. Čudno mi je to da baš samo kod nas tako, ali evo, fantastični smo zaista. Pa ne, evo, zato i organiziramo ovu radionicu, da ljudima pokažemo da je zaštita, donosi samo nešto dobro i da je bilo kakav zakon i propis bolji od nikakvog. Jer kad to sve krene na divlje i sve, onda tu bude stvarno svega i evo, drago mi da će na radionici biti i Goran i Biljana koji će isto tako izložiti neke neodržive prakse u Livanjskom polju, poput požara, poput bacanja smeća, poput krivolova koje deponija i svega skupa. Oni su napravili markaciju deponija Livanjskog polja, to je da se zapitaš gdje mi živimo. Tako da, oni kad dođu ovdje, kako ti idemo na teren, znači uz branje ptica, popisivanje ptica, onda sad ću malo deponije popisati, pa elektrokuciju, znači ljudi rade 10 projekata odjednom, rade u našem polju, znači potrebno je da oni dolaze
kod nas da obilježavaju. Evo, ja sam nedavno imao jednu objavu na Facebooku gdje sam Gorana proglasio našim livnjakom, tako da mislim da to, taj status sigurno zaslužuje, i njegova supruga Biljana, ljudi koji su stvarno zaljubljeni u naš kraj i koji stvarno hoće pomoći. Evo, i evo, kad smo imali ove akcije čišćenja grada i sela od smeća, oni su među prvima se tu javili, došli pomoći. Evo, čak je Goran pitao jedan dan za dopuštenje ako može da ode ranije sa akcije čišćenja. Evo, tako da iznimno nam je drago da oni i ovo smatraju svojim domom, mada nisu rođeni tu, i da se toliko ljubavi gledaju na to. E, to želimo približiti svim našim livnjacima. Znači da volimo to što imamo i da to čuvamo, a ne da govorimo o nekom domoljublju, voli svoje, baci frižider stari u prvi jarak ili u rijeku ili slično. Ajmo na taj način biti domoljubi. Nije domoljublje pjevanje samo nekih nacionalnih pjesama i slično. I to domoljublje se živi kroz pomaganje svojim bližnjima, kroz čuvanje toga doma koji ti je Bog dao. Tako. A mi ovdje u Livnu, ja vjerujem da imamo ja vjerujem najbolje uvjete za život. Evo, nedavno je bilo 10 njemačkih obitelji iz Njemačke koji se planiraju preseliti u Livnu. Ljudi koji su u mirovini, žele si kupiti tu zemlju, napraviti kuću, i kažu da im je ovdje idealno. Imaju 4-godišnja doba, blizu im aerodrom, blizu im je autoput, more je blizu, nije prevruće. S njim mirovinama je život jeftin. Da, sve skupa, tako da na neki način nešto idealno što imamo mi upropoštavamo, i to je cilj cijele radionice, ne samo radionice i cijelog našeg angažmana u tome svemu, da ljudima stvarno približimo tu ljepotu, a isto tako kroz naše djelatnosti, kroz Antin posao, stur.ba i moj, kroz Continental Adventure, da ljudima pokažemo da se od turizma stvarno može živjeti. I to ne samo mi, nego i svi naši partneri od koji kupujemo domaću hranu, oni koji imaju privatni smještaj u svojim kućama gdje spavaju naši gosti. I to je jedno, turizam je nešto od čega cijela zajednica ima korist. Evo, napravit ću komparaciju. Ako sad neko dođe raditi neki mini hidroelektranu na ponoru u Čajiću, ko će od toga imati korist? Imaće samo taj investitor korist od toga, znači jer će njemu dolaziti novac od prevelike cijene struje zbog tih poticaja za obnovljive izvore energije, a te mini hidroelektrane nisu ništa učinkovite koliko bi trebale biti. A gledamo širu zajednicu, što će šira zajednica imati? Imaće znači uništen jedan izvor vode, jedno prirodno bogatstvo, jedno koje treba zaštititi, a ne uništavati, i ništa drugo nećemo imati korist. Znači, mi se trebamo okrenuti ka djelatnosti poput turizma i sličnim djelatnostima u kojim će šira cijela zajednica imati korist, a ne gurat se u neke gospodarske aktivnosti od kojih će samo pojedinci imati korist i niko drugi. Tako je, to je apsolutno u pravu, 100%. Dakle, konferencije, odnosno radionice u 9. I evo, reci mi, Marine, kako je sad taj proces da se dođe do toga da to bude, kako ste rekli, zaštićeni zavičaj? Ne, kako? Zaštićeni pejzaž. Zaštićeni pejzaž. Koji je proces? Ko to gradsko vijeće donosi? Ovako, trenutno, znači, u gradu Livnu gradsko vijeće treba se, znači, to, ne znam na čiji prijedlog to dolazi do gradskog vijeća, ovaj dokument koji je prijedlog zakona već je dugo u gradu, i nažalost nisu se još očitovali. To isto je jedan od razloga zašto radimo cijelu radionicu. Gradsko vijeće se još nije očitovalo o tome i vjerojatno nije ni bilo na raspravi. Isto tako o tome se treba očitovati i dati svoje mišljenje općinsko vijeće u općini Grahovo i općinsko vijeće Tomislav Grada.
te na taj način to ide na, ide na, na viši nivo ka, ka županiji, ka federaciji, da su znači općine se uskladile sa tim prijedlogom zakona, one isto tako mogu određene, određene sugestije davati što i kako treba izmijeniti, ali u biti cijeli ovaj nacrt zakona je napravljen tako znači da sve što je se radilo u polju da se i dalje može nastaviti, ali da spriječimo pojavu tih nekih mini hidroelektrana i, i, i nekih stvari koji nam samo mogu narušiti i zdravlje i, i uništiti našu prirodu. Moram vas pitati za ono što dolazi za jednog i za drugog i za vaše te organizacije turističke, ljeto, sezona, proljeće, imamo li najave gostiju, kako je stanje, evo pričaš sad Marine o nekih 10 obitelji koji bi došli živjeti tu, vjerojatno imaš kontakte sa brojnim ljudima, jel nas čeka jedna lijepa sezona? Evo, spomenuo si naša organizacija, evo ja bi iskoristio prigodu isto tako da se zahvalim i organizatorima, isto tako partnerskim organizacijama koji su poduprele ovu, ovu radionicu, to je USAID, odjel za turizam, to je ornitološko društvo Naše ptice, VVF Adria koji je isto tako pokretač cijele inicijative i organizator, Antina agencija stur.ba, UN dio koji je usmjeren ka, ka okolišu. Centar za životnu sredinu. I Centar za zaštitu životne sredine, tako je. Ovaj, evo, svima njima bi se zahvalio što su, što su izdvojili svoje vrijeme i sredstva da podupru ovu radionicu, a isto tako i cijelu zaštitu Livanjskog polja. A što se tiče nas, mi vjerujemo da će, da će biti ovaj, ove godine također dobra naša turistička sezona. Ovaj, uvijek se ono nadaš boljem, da, da sve bude bolje. I kad kaže, kad smo rekli je, ne može gore od korone, onda se u svijetu desi i rat ovaj nesretni, tako da uvijek može gore i uvijek može bolje po meni, tako da, ali treba biti zahvalan na, na svemu što se desi, evo, na svakom gostu koji, koji nam dođe, i evo, ja vjerujem da ćemo, da ćemo skupa, evo, sada raditi i na višednevnom boravku. Ono što je nama trenutno problem, Lino, to je problem da goste zadržimo više dana na našoj destinaciji. Nekih 80 do 90% gostiju su još uvijek na jednodnevnom izletu u Livnu. Dobro, bilo je prošle godine, bilo solidan broj izleta koji su ostali 3 dana. Ali opet to može biti puno bolje, evo, u svrhu toga i radimo na smještajnim kapacitetima i slično. Ovaj, ja vjerujem da ćemo mi ko, ko destinacija kroz nekih par godina biti jako, jako dobro pozicionirani, ali isto tako po meni ono što je strateški bitno uvijek je kad se nešto razvija, ajmo prvo napravi strategiju što je, što je okvir, okvir jedan u kojem treba djelovati. Ima više da se kod nas turizam i dalje događa slučajno na način da par pojedinaca, evo kao što je Marin, kao što je Ante, pokrenu nešto sami za sebe i onda se to smatra, evo, to je turizam u našem gradu. Pa vidi ovako, nažalost, ali drago mi je da opet da i puno više ljudi to prepoznaje i puno se više otvara firmi, ljudi dosta više otvaraju svoje stanove koji su prazni, kuće koje su prazne za, za posjetitelje. Ja sam na početku Continental Adventure imao razgovor sa, sa nekoliko vlasnika prelijepih napuštenih kuća koje mogu iznajmiti tokom, tokom turističke sezone po iznimno dobre novce. Čak ja vjerujem da njihova nekretnina u Livnu u kojoj su uložili dosta, dosta novca i sve i napustili Livno, otišli u Njemačku živjeti u nekoj šupi i plaćati za to kiriju od nekih 800 000 eura, ovaj, njih, ja garantiram da će kroz 3-4 godine njihov objekt ovdje u koji su uložili isto tako dosta novca moći zaraditi puno više nego što oni mogu kao obitelj zaraditi u Njemačkoj. Pogotovo objekti ovi na selima. Da, posebno u, u ruralnim krajima gdje ljudi stvarno mogu osjetiti mir i sve skupa. U početku to ljude, ja kad sam pitao da, da iznajmim svoju kuću u kojoj svakako ne žive, tu dođu na neki 10 dana,
većina ljudi ono, nije htjela ni dalje ni razgovarati o tome. Ali to je problem nas jer nemamo tu turističku tradiciju tu. Znači, mi moramo mijenjati i utjecati na mindset naših sugrađana, a odličan način za mijenjanje mindseta je novac. Znači, onaj zaradio mogu bi ja. Znači. Tako da... To tako sad i pokreće, jel? Sad kako je par pojedinaca pokrenulo, tako će još tih pojedinaca narasta. Ali evo imamo sada i turističku zajednicu grada Livna koja je, kako znam, pokrenuta, dovršava se sve to da se to napokon pokrene, pa svi se nadamo skupa da će to i zaživiti, da ćemo svi zajedno malo bolje doprinijeti ovaj turističkom razvoju grada Livna. Mi pioniri, ajmo reći, dali smo neke dobre temelje i pokazali da se vrijedi baviti turizmom ovdje, evo nadam se da će to uspješno nastaje provoditi i gradska, pa vjerujem da ćemo dobiti i županijsku agenciju i vjerujem da će, nadam se, vjerujem šta god, da će poslovanje biti transparentnije nego prije, da neće dolaziti do blokada i sudskih procesa koji su se dešavali i ljudi su jednostavno na taj način imali i neki svojevrsni otpor i odboj ka tim turističkim zajednicama, ali ako su tu ljudi pošteni sa dobrim namjerama, mislim da u suradnji sa nama koji smo već u turizmu i sa novačenjem novih turističkih poduzetnika ili iznajmljivača, vodiča, bilo čega što se veže za turizam, da svi skupa možemo ponuditi jednu destinaciju koja je nevjerovatna od svog potencijala, iz polja do divljih konja, rijeka, jezera, klime, ne znam, sve nam je tako idealno, sve nam je dano. I sad je na nama da to pretvorimo u turističku ponudu, jer uzevši, ajmo reći, industrijskim rječnikom gledano, sve ovo oko nas je sirovine. U turističkom smislu. Znači, planina nije turistički sadržaj, ona je turistička sirovina. No međutim, ako ucrtamo planinarsku stazu po toj planini, biciklističku rutu, to objavimo na našim stranicama, ponudimo na turističko tržište, tek je onda to turistička ponuda. Znači, vodiča koji će ići sa ljudima, to tako je, znači, turistička ponuda. Znači, kreiranje jednog cjelokupnog paketa to stavlja u jednu turističku ponudu, a ja vjerujem da će i zaštita Livanjskog polja, a vjerujem isto tako zaštita planine Cincar i divljih konja, koja vjerujem isto da se mora desiti kad tad, dati dobru podlogu i usmjeriti ljude ka tom pravcu. Samo da se još vraću se na prvo pitanje, kad ste pitali što će doprinijeti ta zaštita. Evo, na primjer, Hutovo blato, park prirode, ili Blidinje koji je park prirode, većina nas želi otići posjetiti to Hutovo blato ili Blidinje. Zašto? Zato što je to park prirode, pa idem tamo vidjeti šta se tu događa, o čemu se zapravo tu radi. Isto tako, sigurno bi, pa mogu reći više od 50% i više, jel tako, doprinjelo broju turista u Livnu kad bi to bilo jednog dana još veća kategorija zaštite nego što je zaštićeni pejzaž kad je bio park prirode ili, daj Bože, točno, baš tako, nacionalni park, ali to je snov. Pa zašto ne nacionalni park? Zašto ne, ali... Livanjsko polje je najveće krško polje, znači u ovom tipu polja najveće krško polje na svijetu. Koji je povremeno plavi. Najgore na svijetu, dobro. Da. Da. I tako da, po meni, zašto ne imati i veći nivo zaštite, odnosno veći nivo razvoja, ja bih rekao, jer zaštita, ljudi to poistovjećuju sa zavranom, a u stvari zaštita je jednako razvoj. Razvoj i toga polja, bioloških vrsta u tome polju. Tu je zabrana bacanja smeća, zabrana paljenja požara, zabrana krivolova. Da, sve one dobre stvari koje... Da. Ali evo, drago mi je, ipak se kreće, rekla bi ona stara izreka, tako da nekim stvarima sigurno nismo prije godinu dana pričali, prije 5 sigurno, sada se o njima razgovara glasno i priča, tako da se nadam da će od ovoga svega nešto biti.
od vaših planova će sigurno nešto biti, zato što ste fantastični u svom poslu koji radite, na Sturbi, na planini, i to kad se spoji, turist mora biti zadovoljan. Koliko, evo za kraj, recite nam kako izgleda kad je odvedete skupa, odnosno malo na planinu pa onda na Sturbu, kako to, koji su ne zna, kako izgleda kad ih zadovoljimo, evo. Kako izgledaju povratne informacije te turista? Ne pričaj. A ne, stvarno ljudi ostanu paf, i sa konjima i sa Sturbom, sa tom cijelom pričom, sa našom domaćom hranom. To je isto jedan dio koji oduševi gosta kad ga najedeš dobro i pokažeš mu i tako finu prirodu, mora biti dobro. Marine, ovi obitelji, desi što si rekao, to je stvarna priča, neki su ljudi izrazili žele doći živjeti ovdje. Pa je, imate već u Golinjevu imate dvije obitelji koje su se doselile i dobar glas se daleko čuje, tako da od usta do usta, s koljena na koljeno, sve to polako ide i vrijednosti se prepoznaju, pa drago mi je da su stranci shvatili vrijednost i kvalitetu života koju mi imamo mi ovdje. Pa ja vjerujem da ćemo i mi lokalci shvatiti tu vrijednost. Sigurno ćemo shvatiti. Hvala vam što ste bili moji gosti. Dakle, konferencija, odnosno radionica u ponedjeljak od 9 sati. Svi oni koji ne mogu gledati, moći će, odnosno ne mogu uživo doći, moći će gledati na Continental Adventure Facebook stranici, vjerujem, jel? Tako je. Evo i nadam se Radio Livno će podijeliti. Tako je, bit će, da. Također na svom Facebook kanalu. Hvala vam što ste bili moji gosti i sigurno ćemo se družiti, posebno u ljetnim mjesecima gdje onako vaš posao tek kreće. Marine i Ante, hvala vam lijepa na dolasku. Hvala tebi, Matija, na ostanku. Dragi ljudi, 11.53, to bi bilo sve od našeg prijepodnevnog druženja. U 12 sati dolazi Mario, idemo malo marketinga, malo glazbe, u 12 sati vijesti BH Radija. Nadoknadite propušteno na jednom mjestu ili nas pratite online. radiolivno.ba, službena internet stranica Radio Livna.